Omladinsko udruženje Tempo postoji već 13 godina i za to vrijeme postalo je prepoznatljivo kao udruženje čiji su članovi na različite načine uključeni u društveni život naše općine. Tempo organizuje predavanja sa ciljem promocije dobra, podršku socijalno ugroženom stanovništvu u našoj općini, ali i na prostoru čitave Bosne i Hercegovine, kao i druge brojne aktivnosti. U vikendu koji je za nama, članovi Tempa su uz podršku općine Vogošća, odnosno civilne zaštite, uradili još jedno dobro djelo. Izvršili su pošumljavanje na lokalitetu Mezarja u naselju Tihovići. Proteklog vikenda na lokalitetu naselja Tihovići Omladinsko udruženje Tempo je u saradnji sa općinom Vogošća i civilnom zaštitom općine Vogošća uz pomoć volontera radili su na pošumljavanju dva sanirana klizišta na ovom području. Aktiviste Tempa na pošumljavanju obišao i općinski načelnik Edin Smajić. Obzirom da je ovo područje kritično, aktivisti Tempa su pokrenuli ovu akciju. Mi smo svjedoci da nevladin sektor može da da svoj doprinos kada je u pitanju sve ono što je korisno za našu domovinu, odnosno našim sugrađanima. Naravno, naš moto je ono što nam je kazao naš poslanik, najbolji ljudi su oni koji su najkorisniji ljudima. Mi pokušavamo biti korisni, jer u svakom pogledu učestvovati svim onim akcijama gdje možemo dati svoj doprinos. Zahvaljujemo se civilnoj zaštiti općine Vogošća, našem načinu gospodinu Smajiću i općini Vogošća koji su nam podrška u ovom projektu, a i u mnogim drugim projektima, i naravno neizostavno da zahvalimo našem partnerom projektima, našoj domaćoj BH kompaniji BH Telekom. Ono što mi danas radimo jeste pošumljavanje i mislimo za trajno rješavanje problema sa ovim klizištom, jer same sadnice će dodatno učvrstiti tlo. Idemo sa pošumljavanjem prije svega bijelog bora, zatim smrče i imamo javor i ora. Tako da nadamo se da će trajno biti riješeni problemi. Civilna zaštita je ranije krenula sa projektom saniranja klizišta na ovom području. Radimo pošumljavanje dva sanirana klizišta na ovom području. Ovo je jedna aktivnost koja je pokrenuta od našeg omladinskog udruženja Tempo iz Vogošće. Omladinski sektor je bio generator ove akcije. Mi smo već neko vrijeme razgovarali o ovakvim i sličnim aktivnostima. Evo, došli smo u priliku da i realizujemo jedan ovakav projekat. Dogovorili smo se i intencija nam je da nam ove aktivnosti i u narednom periodu postane jedna redovna aktivnost u smislu zaštite, odnosno trajnog saniranja ovih površina koje su ranjene klizištima. U saradnji sa Sarajevo šumama, kako mi nemamo svoj sadni materijal, a da ga ne bi kupovali, obratili smo se zahtjevima Sarajevo šumama koji su nam pozitivno odgovorili, dali su nam odgovarajući sadni materijal za ovakve površine. Kao što mogli vidjeti, ovdje smo pod nadzorom ljudi od struke, već su ranije obilazili, dali nam precizne instrukcije i evo, na osnovno zadovoljstvo uspješno ćemo završiti ovu aktivnost danas. Pošumljavanje na ovom lokalitetu će biti trajno rješavanje klizišta, ali još jedno kvalitetno područje, jer znamo koliko je priroda važna. Predizborna kampanja u općini Vogošća u punom je jeku. Do lokalnih izbora ostalo je još 13 dana, a predstavnici političkih stranaka i partija svakodnevno na različite načine informišu građane o svojim programskim ciljevima i nude razloge zašto glasati baš za njihove kandidate za općinsko vijeće Vogošća i za...